Prema svim komentarima ja sam apsolutni pobjednik jučerašnjeg sučeljavanja. Istaknuo je Bosilj i dodao kako se Čehok cijelo vrijeme vraćao u prošlost i za svoje grijehe pokušao optužiti njega dok je on bio okrenut budućnosti. Također optužio je Čehoka da u spregi s Davorom Pataftom u petak planira objaviti niz laži usmjerenih protiv njega. Davor Patafta je ispao iz utrke. Dakle, on je gradski vijećnik, nije više niti kandidat za gradonačelnika, no oni pokušavaju i gdje se može vidjeti ta sprega, bez obzira što glume Davor Patafta i Ivan Čehok, može se vidjeti njihova međusobna sprega i povezanost. Zbog čega bi Davor Patafta izdavao, odnosno njegove tvrtke u kojima on ima utjecaja, izdavali izvanredni broj koji će izaći u petak? Meni je sa više strana rečeno da će u tom broju izaći o meni najgore, najgnjusnije laži koje mogu izaći, da se pokuša promijeniti ovaj nezadrživi trend, a to je da je Ivan Čehok prošlost, a da sam od ponedjeljka ja novi gradonačelnik Varaždina. U igri su veliki novci, dodao je Bosilj i rekao kako će one koji uđu u vijećnicu upravljati s 1,5 milijardom kuna u sljedeće 4 godine. Ivan Čehok stoji izuzetno loše i moraju napraviti sve da mene ocrne, difamiraju bilo kak najbezočnijim lažima. Ko zna šta će se doista naći u tom broju regionala. Ali svi oni koji će biti ocrnjeni u tom broju regionala su zapravo na strani pravde, dok je ovo druga ekipa na strani zla. Bosilj je za kraj pozvao građane Varaždina da izađu na izbore u što većem broju, jer kako je rekao, ako izađe 50% njih, Čehok nema šanse ostati gradonačelnik. Mi imamo već sada gradsko vijeće. Dakle, one snage koje su progresivne snage, koje ne žele više ovakav način upravljanja gradom, imaju 11 gradskih vijećnika u odnosu na 10 sa druge strane. Meni će biti puno lakše raditi kao gradonačelniku kad imam gradsko vijeće na svojoj strani. Ali ono što želim reći, ovo nije borba samo između Ivana Čehoka i Nevena Bosilja. Ovo je borba za demokraciju. Ovo je borba da dobijemo pravedno društvo i da jedna uska klika ne vlada više ovim gradom.